Pokretači. Iako smo onako već zakoračili u mjesec rujan, evo meteorolozi najavljuju ljetne temperature koje će potrajati, još uvijek temperatura zraka iznad 30 stupnjeva. Evo imam i ja prijatelje koji su odlučili u mjesecu rujnu otići na zasluženi godišnji odmor i boraviti na moru. Pa ćemo mi u današnjoj emisiji poslušati jako puno onako ljetnih savjeta u vezi sunca, zaštite od sunca, opekotina i tome slično. S nama će biti i jedna mlada simpatična draga gošća, magistra farmacije Maja Radomalija. Pokretači. Magistra farmacije Maja Radovalnija iz ljekarne Rajić je draga gošća u našoj današnjoj emisiji. Majo, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav svim slušateljima. Mi ćemo danas našim slušateljima, evo bez obzira kad se emisija emitira, malo pričati o suncu, o zaštiti od sunca, o tome što moraju nekako imati u sklopu svoje putne ljekarne. Obično kad imamo na nekakvo putovanje, kad idemo na odmor, evo naravno da pakujemo našu odjeću, međutim trebamo spakirati i našu putnu ljekarnu i ona nam mora biti onako pri ruci. Pa koji su vaši savjeti, što se treba nalaziti u njoj? Ono što bi se kod kuće zapravo ubrajalo u lakšu ozljedu, na putovanju može izazvati neprilike i obično moramo uvijek imati na umu da nam liječnik ipak neće biti uvijek u blizini na raspolaganju, isto kao možda i prva ljekarna. Nekakav prijedlog za putnu ljekarnu bilo bi ovako: univerzalni antiseptik za kožu, rane i sluznice, znači koji djeluje na široki spektar mikroorganizama, lijekovi protiv bolova i visoke temperature, prašak s elektrolitima za nadoknadu izgubljenih minerala u slučaju dehidracije, laksativ na biljnoj bazi, ako ste skloni alergijama, naravno svakako treba ponijeti propisane lijekove, tu su još i kapi za suhe oči, to jest umjetne suze, i naravno sredstvo za zaštitu od sunca. Ako nosite kontaktne leće, treba ponijeti naočale ili rezervne leće te dovoljnu količinu otopine za njegu leća. Zapravo to je nešto što ne samo na putu trebamo imati onako spremno uvijek i u našem domu. Jel? Kao što smo rekli, nekad se može dogoditi neka nezgoda usred noći ili za vrijeme blagdana, vikenda, pa onda je malo ovaj problem možda doći do ljekarne. Tako je, naravno uvijek je dostupna i dežurna ljekarna koja radi od 0 do 24, ali eto, na nekakvim dalekim putovanjima, kad se nalazite negdje na otoku, možda kažem neće biti u prilici da se dođe direktno do liječnika ili do prve otvorene ljekarne. Kad smo mi kod ovih naših visokih temperaturica zraka, kako se zaštititi od sunca? Evo, dosta smo zbunjeni što se toga tiče, koristimo nekakve losione, koristimo nekakve kreme, nekakve preparate. Pa ovako, jedan od najvećih vanjskih neprijatelja kože je sunce. Zapravo točnije UV zračenje koje ono emitira. I kad je koža pretjerano izložena suncu, naravno dolazi do stvaranja slobodnih radikala koji nam oštete kožu i smanje njenu elastičnost. Tu su onda zatim vidljivi znaci fotostarenja, odnosno oštećenja kože. Nastaju nam bore, nastaju tamne mrlje i naposljetku opekline od sunca koje su nam svima poznate. Sunce ima i svoje korisne učinke, a jedan od korisnih procesa je sinteza vitamina D u koži. I sunčevo zračenje u tijelu stimulira i lučenje serotonina, znači neurotransmitera koji je poznati kao hormon sreće. Stoga zaključak je zapravo da je sunce blagotvorno, ali sa suncem uvijek se mora kontrolirano i odgovorno. Oprezno prije svega, ali tako? Naravno. Ono kad se kaže ne izlagati se suncu, onda to nekako i primijeniti. Međutim, netko se evo mora izlagati suncu, to su naravno ljudi čiji posao ovisi o tome da moraju raditi na otvorenom. Pa kako oni nekako da se zaštite, da to tako kažem? Evo, uvijek treba se znači zaštititi od sunca, a nekakvi osnovni prijedlozi, odnosno da tako možemo reći kultura ponašanja na suncu, je izbjegavati nepotrebno izlaganje, posebno od 10 do 16 sati, nositi zaštitnu odjeću, to su recimo šeširi širokog obloga, kape, naočale sa UV filtrima i djeci se još preporučuje nošenje odjeće koja sadrži UV zaštitu. Redovito nanositi sredstva za zaštitu od sunca i to su znači fotozaštitna sredstva koja štite od UVA i od UVB zračenja. I voditi znači računa da zapravo ta fotozaštitna sredstva djeluju tek 30 minuta nakon nanošenja i štite samo 2 do 3 sata. Djecu znači koja su dugoročno izložena najvećem riziku od štetnih posljedica uzrokovanih neumjerenim izlaganjem UV zračenja treba pustiti da se igraju na otvorenom, ali nikad ne dopustiti da dobiju sunčane opekline. Pokretači.
Magistra farmacije Maja Radovanlija, draga gošća u našoj današnjoj emisiji, ako ste se tek sad uključili na naše frekvencije, mi nekako pričamo o zaštiti na suncu. Evo, završili smo razgovor s nekoliko korisnih savjeta, ali još ćemo ih malo istaknuti, a onda ćemo malo pričati o kremama, ostalim losionima, sve ono što nam treba kako bismo zaštitili našu kožu i sigurno boravili na suncu. A kad je u pitanju sunce, nekako najoprezniji trebamo biti u zaštiti naših najmlađih. Naši najmlađi vole biti i na bazenčiću, vole se igrati po vani tijekom cijeloga dana, to nekako potičemo boravak na zraku. Međutim, kad su visoke temperature zraka, kad čujemo ono UV indeks i tome slično je povišen, onda ih moramo i zaštititi kako bi evo bezbrižno mogli uživati u svim svojim dječjim radostima. Pa Majo, šim ih to trebamo zaštititi, na koji sve način? Pa je ovako, bebe i djeca mlađe od 3 godine ne bi se trebali izlagati direktnom suncu. Naravno, uvijek ih treba držati zaštićene u sjeni sa zaštitnom odjećom i namazane kremama, znači sa zaštitom širokog spektra na svim područjima kože koja su direktno izložena suncu. Djecu mlađu od 6 mjeseci zapravo ne bi ni trebalo u potpunosti izlagati suncu jer je njihova koža preosjetljiva na izlaganje. Kada i kako zapravo odabrati zaštitni faktor koji štiti djecu? Znači, kad su izložena suncu, čak i za vrijeme oblačnog vremena, što isto nekad zna biti zabluda, dječja koža treba biti zaštićena sredstvom za sunčanje i to sa vrlo visokim faktorom. Znači, zaštićena sredstvom koji sadrži UVA i UVB zaštitu širokog spektra s najmanje SPF 50+. I zaštitno sredstvo, kao što sam već rekla, treba nanijeti minimalno pola sata prije izlaska na sunce i imati na umu da djeluje svega 2 do 3 sata aktivno. I zaštitno sredstvo, znači, bi trebalo prekriti sve izložene dijelove tijela. Nekoliko korisnih savjeta koje bih dala je da se često koristi manje sredstva nego je potrebno. Opće je pravilo zapravo da za zaštitu cijeloga tijela je potrebna količina veličine golf loptice. Ne smiju se zaboraviti često zanemarena područja tijela kao što su uši, nos, usne, stražnji dio vrata, ruke i stopala. I za optimalnu zaštitu nakon plivanja ili prekomjernog znojenja zaštitna sredstva treba nanositi svaka 2 sata. Tema koja je ovako vrlo zanimljiva, to je tema zaštitnog faktora. Evo, mnogi od nas čitamo te brojčice, nešto 15, 30, ovo ono, pa zapravo ne znam, onda kupujemo najveću brojku koju vidimo. Pa ako možemo malo pojasniti uopće što znači taj zaštitni faktor, malo se nekako educirati o tome. Ovako, dok se izlažemo suncu, donje dopiru dvije vrste sunčevih zraka, to su UVA i UVB zrake. UVB zrake prodiru do epidermisa i one su zapravo zaslužene za tamnjenje kože, ali isto tako i za opekline od sunca. A znatno opasnije su ove UVA zrake, jer one prodiru do dermisa, znači dublje slojeve kože, gdje uzrokuju nevidljiva stanična oštećenja i dugoročno povisuju rizik čak i od karcinoma kože. SPF faktor, to je zapravo jedan od elemenata koji određuje učinkovitost svake kreme za sunčanje. A to se zapravo radi o oznaci kojom se obilježava koliko se vremena može provesti na suncu sa zaštitnim sredstvom, a da je pritom koža zaštićena od opeklina. Naravno, viši zaštitni faktor pruža dulju zaštitu, iako valja imati na umu zapravo da te oznake nisu posve točno, odnosno u obzir treba uzeti tip kože i naravno godišnje doba. Pa evo, neke oznake koje možda susretnete na proizvodima za sunčanje bile bi SPF 6 do 10, to je zapravo niska razina zaštite. Zatim SPF 15 do 25 je srednja razina, od 30 do 50 je visoka razina zaštite i 50+ je vrlo visoka razina zaštite. Treba uvijek naglasiti da se zapravo većini tipova kože preporučuje visoka razina zaštite, znači SPF od 30 do 50, čak i 50+, a samo osobe sa tamnom kožom mogu koristiti SPF 15 do 25. Vratimo se još i na djecu, znači osjetljiva dječja koža treba vrlo visoku razinu zaštite, odnosno SPF 50+. Pokretači. U našoj današnjoj emisiji dosta pričamo o zaštiti od sunca. Evo, preko ljeta je to naravno intenzivirano, međutim trebamo suncu posvetiti pozornost tijekom cijele godine. Evo, Maja Radovanlija, draga gošća u našoj današnjoj emisiji, ona je magistra farmacije iz ljekarne Rajić. Majo, dosta toga ste nam rekli onome što nanosimo na našu kožu kako bismo se zaštitili i mi i naša dječica. Međutim, postoje proizvodi koje možemo i unositi u sebe i na taj način stvoriti zaštitu naše kože. Tako je. Postoje nutrijenti za zaštitu od sunca,
i brojna znanstvena istraživanja upućuju na to da određeni nutrijenti i namirnice koje unosimo sadrže i mogu biti značajna podrška u zaštiti kože od oštećenja ili čak pomoć u oporavku od postojećih oštećenja i tako utjecati na smanjenje rizika od razvoja malignih transformacija na koži, o kojima se danas dosta govori. Najviše se ispitivalo djelovanje u kliničkim pokusima, znači antioksidativnih nutrijenata kao što je beta-karoten, astaksantin, lutein, likopen te vitamini A, C i E. Od ovih nabrojanih izdvojila bih beta-karoten kao jedan od najpoznatijih antioksidansa, a nalazimo ga u biljnim izvorima i algama. Naziva se još i prirodni suncobran, štiti kožu od opasnog ultraljubičastog zračenja i smanjuje aktivnost slobodnih radikala koji nastaju emisijom UV zraka. Beta-karoten ne uzrokuje nuspojave, ali ipak vrlo visoke doze, znači one više od 60 mg na dan, mogu obojiti kožu u žuto-narančastu boju. I osobe koje uzimaju beta-karoten tijekom duljeg razdoblja trebali bi svakako uzimati i vitamin E, zato što on snižava razinu vitamina E. Također potreban je oprez kod primjene beta-karotena, naravno i kod pušača, jer se njima ne preporučuje više od 6 mg na dan. Ono o čemu možda ne razmišljamo, a vrlo je bitno, to je za ljude koji su bolesni pa moraju redovito konzumirati lijekove. Dakle, lijekovi i sunce, tu treba biti poprilično oprezan. Da, poseban oprez potreban je kod osoba koje su na terapiji bilo kojim od lijekova za koje je poznato da se pri izlaganju sunčevom svjetlu može doći do nekakvih neželjenih reakcija kao što je fototoksična ili fotoalergijska reakcija. Osim bezreceptnih lijekova postoji i 50-ak receptnih lijekova. Fototoksične i fotoalergijske neželjene reakcije također mogu jednako tako uzrokovati razni magistralni pripravci, razna ulja, masti i kreme biljnog i životinskog, čak i kemijskog podrijetla koje nanosimo na kožu, ali isto tako trebamo imati na umu da su to i tonici, sirupi, čak parfemi i dezodransi koje nanosimo. Da, to je obično neki preporuka da preko ljeta baš izbjegavamo parfeme ako tako možemo. Je. Bar ne prije direktnog izlaganja sunčevoj svjetlosti, kao i neki vitaminski drugi pripravci koji se uzimaju oralno ili nakon resorpcije iz probavnog sustava prodiru u druga tkiva i organe kože. U preventivnom smislu, znači veoma je važno pacijenta na vrijeme upozoriti na moguće štetno djelovanje potencijalno fototoksičnog lijeka pri duljem izlaganju sunčevim zrakama, kao i na posljedicu u vidu pojave hiperpigmentacija i treba savjetovati da se tijekom dana maksimalno zaštiti od sunčeva svjetla u periodu 9 do 20 sati, a to osobito vrijedi za djecu, trudnice i kronične bolesnike. Evo, puno toga smo doznali, puno toga naučili u današnjoj emisiji, ali ono što je bitno, tko god je u nekakvoj nedoumici, evo, uvijek može doći kod vas potražiti savjet, ali doznali smo i da puno toga možemo zapravo prevenirati i samo trebamo, evo, biti odgovorni prije svega sami prema sebi. Tako je, slažem se s tim. Uvijek možete doći u ljekarnu i zatražiti savjet ljekarnika. Mi smo tu da vam pomognemo i da vas uputimo što odabrati od oralnih pripravaka i dermatološki testiranih pripravaka koji bi vam pomogli u zaštiti od sunca i štetnog UV zračenja. Majo, hvala vam puno. Hvala vama. Pokretači. Možda bi ova emisija bila primjerena onako u sred ljeta, međutim naše emisije su bile na ljetnoj stanci, a nikad dosta educiranja. A svi oni koji će se možda ovaj vikend uputiti prema moru, evo, sunce još uvijek opasno, još uvijek možete izgoriti ako se onako satima izlažete suncu, pa vjerujem da će vam ovi savjeti dobro doći. Današnje pokretače uredila i realizirala Danijela Oroz. Pokretači.